Ovo je ipak pjesničko druženje, pa sam ja odlučila pročitati pjesmu koju sam posvetila pokojnom našem kolegu i bardu Josipu Eugenu Šeti. Ne čujem tvoj glas, dobro sam, a znam da boluješ i hrabro zboriš, prijatelju, što ode bez zbogom, doviđenja. Žurilo ti se, nedorečeno ostalo stihova pregršt, što suptilnu izgovorenost traže. Koga ću zvati kada me nadahnuće svada, kada tuga srce obgrli poput oblaka tmurnog u jesenje popodne? Kome ću poslati SMS? Kako ste poeta, boemu s pločnika riječkih? Livadama nebeskim stihove ubireš, smiješiš iz visina, nama što u nevjerici ostado smo, bez tvog ležernog hoda i smješka na bradatom licu, bez ljubim ruke, dobra večer damo. Sada si u dobrom društvu, ali nedovršenog posla, srce prazno, korzo pusto, kava gorka.